Vladović, mislite li da će Vladović sada prestati uopće analizirati veliki plin za centru, odnosno da će pitanje štete koje HEP tada pretrpio, jednako tako koje pitanje onog poništenja natječaja na kojem je INA bila spremna isporučiti plin 7 milijuna eura jeftinije od PPD-a ostati bez odgovora? Pa, uvjeren sam da će ostati bez odgovora, s obzirom na to da nismo ni do sada vidjeli da su se zapravo neki odgovori nudili. Dakle, rekli su vladajući da će se napraviti analiza, da će se javnosti predočiti sve kako je do toga došlo, mi nikakvu analizu još nismo vidjeli. Postoji jedna mala nada da će Europska komisija natjerati zapravo vladu da se napravi računica, jer vidimo u zadnje vrijeme spominjanje da se ipak neće ići u dokapitalizaciju HEP-a, nego isplatu naknade štete, ali da bi se šteta mogla isplatiti, onda se moraju zapravo sve informacije, sve kalkulacije odvrtiti iz računa da se utvrdi kolika šteta je nastala, a to onda može biti dosta škakljivo.